uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Ja sam Aleksandra Grdić i ako želite uljepšati svoj svijet, kliknite na www.svjetljepote.hr. Koktel? Zvuči vam poznato ili ipak ne. Riječ je naime o nazivu prvog koktela čiji su sastojci isključivo hrvatski. Odlikuju ga maraskinom, svježi sok od limuna, sok od višnje, arančini i puno leda. A mi smo danas za vas iz prve ruke saznali recept za ovo osvježavajuće piće uz koje ćemo se zabavljati u vrućim ljetnim noćima. Sada ćemo u par kratkih koraka pokazati kako da napravite sami prvi hrvatski koktel ili kroktel. Prvo uzmete grinder i naribate koru od naranče. Nakon toga u čašu ubacite drobljeni led. Ulijete 5 centilitara maraskina. Iscijedite 3 centilitra svježeg soka od limuna i 3 centilitra soka od višnje. Koktel lagano promiješate žlicom. Dodate još malo leda da bolje izgleda. I na kraju, znači najbitnija stvar, da sve ukrasite sa arancinima i višnje. I dobili ste koktel, prvi hrvatski koktel. Marin Nekić, najnagrađivaniji hrvatski barmen i miksolog, proučavao je sastave trenutno najpoznatijih i najtraženijih koktela, a iz toga se rodila ideja da napravi koktel koji bi bio izvorni hrvatski proizvod. Ideja je potekla davno, davno. Ja već godinama razmišljam kako napraviti jedan koktel koji će kroz svoj okus predstavljati Hrvatsku. U biti, vi kad god negdje putujete, najbitnija stvar vam je probati neke autentične okuse toga grada, te zemlje, regije ili negdje gdje već idete. I meni je bilo u biti najbitnija stvar da mi imamo nešto što će biti prepoznatljivo turistima kada dođu u Hrvatsku, da kažu da ja sam popio neko autentično hrvatsko piće, da se pohvale sa tim i tako dalje. Znači, to mi je bila neka zvijezda vodilja. Koktelu ovdje ipak nije kraj, jer ovo što smo sada vidjeli predstavlja tek osnovu prvog hrvatskog koktela koji će Marin svakodnevno usavršavati, dodajući mu i ostale sezonske namirnice koje Hrvatsku mogu prezentirati u svakom okusu. Na jesen će primjerice mandarina biti neizostavna namirnica, a na zimu će koktel obogatiti smokvenjak. Njegova dekoracija su arancini, znači to su slatkiši koji su jako poznati u Dalmaciji, to je znači tradicionalni slatkiš koji se radi od kore od naranča i šećera. I on u biti ima funkciju poboljšavanja okusa koktela. Vi kad pijete koktel, grickate arancine i oni vam u biti još poboljšavaju taj okus koktela. I onda recimo, znači, u 8. mjesecu tu stavljamo svježe smokve. Onda recimo kasnije stavljamo pred jesen, stavljamo sok umjesto limuna, stavljamo sok od svježe mandarine. Sigurni smo kako ćete nakon naše priče o prvom hrvatskom koktelu, dobro poznate Sex on the Beach, Blue Hawaiian ili Deep Diver, ovo ljeto zamijeniti upravo koktelom i tako u jednom piću doživjeti okus Lijepe naše.